muslimanka sam, ali nažalost od sada do sada nisam praktikovala vjeru. Zapravo jako malo znam. Molim vas za savjet kako i odakle početi. Nekoliko puta smo govorili o sličnim stvarima i najvjerojatnije ćemo morati o ovome održati jedno kompletno predavanje u kojem ćemo davati savjete kako i šta da izučavaju ljudi koji se friško vraćaju vjeri. Ono što je nama najbitnije jeste da čovjek ide u dva smjera. Prvi smjer jeste vjerovanje. Najbitnija stvar kada je u pitanju čovjek vjernik jeste njegovo vjerovanje. Spoznaja Allaha dželešanuhu, imanski šart, vjerovanju Allaha, vjerovanju u meleke, u poslanike, vjerovanju u knjige, vjerovanju u sudnji dan, vjerovanju u kader. Da čovjek nauči da spozna svoga gospodara, 6 imanskih šarta, da spozna šta je novotarija, da spozna šta su djela koja izvode iz imana, da spozna šta je to iman. To su neke najosnovnije stvari koje bi čovjek trebao da nauči. Kada je u pitanju praktični dio života, čovjek bi trebao da najviše pažnje posvijeti uspostavljanju namaza. To je ibadet koji se ponavlja 5 puta dnevno. Svakako nakon toga će doći i post, doće hadž, doće zekijat, ali ono što nam je najbitniji ibadet tjelesni jeste namaz. Pa znači idemo u dva smjera. Osoba koja se vraća vjeri, spoznaja Allaha tebareke ve taala, akideta, vjerovanja i namaz. Nakon toga ćemo, ako Bog da, se lagano širiti, iščitavati hadijske zbirke, iščitavati Kur'an, iščitavati knjige tefsira, Rijadu Salihin i tako dalje. Ali nam je najbitnije ići ova dva pravca, da se podučimo ispravno, dobro obavljati svoj namaz i da naučimo ispravno vjerovanje.